Pozdrav iz Lukavačke biblioteke, dobrodošli na 29. pjesnički memorijal Avdo Mujkić. Kao i svake godine, i ove godine smo tradicionalno obilježili manifestaciju memorijal naših pjesnika koji je zadužio ovaj grad i onako kako uvijek želimo skrenuti pažnju da se općina Lukavac kao i Lukavačka biblioteka dužna revanširati, odužiti pjesnicima koji su svojim djelom ostavili trajni pečat na fonu kulture općine Lukavac. Ovogodišnji memorijal je trebao biti održan koncem marta 2020. godine, no zbog pojave pandemije virusa korona, odnosno COVID-19, isti smo prolongirali i imali namjeru održati ga koncem godine. Međutim, možda je sama simbolika da su se umjetnici s ovih prostora udružili u obilježavanju ovog memorijala putem jednog javnog poziva kojeg smo započeli protekle godine, a radi se o pjesničkom konkursu na osnovu kojeg obilježimo manifestaciju promocijom zbornika. Baš smo odlučili da ovaj memorijal održimo u vrijeme pandemije i to na ovaj virtualni način. Oprostit ćete nam na greškama koje će se možda desiti jer prvi put radimo ovakvu manifestaciju na ovaj način, ali puno smo ljubavi utkali u nju, puno se pjesnika javilo da da svoj doprinos održavanju manifestacije putem elektronskih medija. Koncem 2019. godine objavili smo javni poziv na koji se prijavilo više od 50 pjesnika sa svojim djelima. Ove godine u odnosu na prethodnu imali smo tematiku jer govor san produbljuje, stih iz pjesme Avde Mujkića. Žiri u sastavu Amina Karić, predsjednica žirija, profesorica bosanskog jezika iz Lukavca, Žarko Milenić, doktor književnosti koji trenutno završava, odnosno svoj doktorat u Rusiji, i poznati pjesnik Ivo Mijo Andrić. Bili su članovi žirija koji su imali nezahvalan posao da između toliko prijavljenih dijela odaberu one koji su prvo plasirani, drugo plasirani i treće plasirani. Dragi ljubitelji književnosti, zaljubljenici umjetno, sve vas srdačno pozdravljam. Ovom prilikom vam se obraćam povodom obilježavanja pjesničkog memorijala Avdo Mujkić za 2020. godinu, a koji je trebao da se održi krajem mjeseca marta. Nažalost, iako smo bili spriječeni da se družimo na onaj način na koji smo to planirali, mi vam ovim video zapisom želimo pokazati šta nam je zapravo bila ideja tog memorijala, šta sama književnost predstavlja, da je ona ta koja je svevremenska, koja ne poznaje granice, koja nas sve nadkriljuje i ujedinjuje u činjenju dobra, postiče na razmjenjivanje lijepih riječi, misli i svega onoga što je jako korisno našoj zajednici. Samo obilježavanje memorijala, dakle prisjećanja na neku osobu koja je živjela u određenom vremenskom periodu na nekom prostoru, tačnije evo u ovom slučaju Avdo Mujkić na području općine Lukavac, a ta osoba je dala svojevrstan pečat humanistici, književnosti. Mi zapravo tim memorijalom pokazujemo da je taj pečat svevremenosti. Dakle, da on ne vrijedi samo za taj period u kojem je živio taj pjesnik, odnosno taj književnik, nego da je taj pečat bitan nama i sada. Posebno možda sada u periodu kada vrlo malo imamo senzibiliteta u našem društvu prema umjetnosti i prema književnosti. Ali evo, ovim memorijalom, ovim videozapisom mi pokazujemo da postoje ljudi, postoje umjetnici, književnici koji zapravo ne samo sa područja Bosne i Hercegovine, nego sa područja cijele bivše Jugoslavije pa i dalje, koji streme ka jačanju našeg društva u svim onim segmentima koji su nam jako bitni, pa evo to je i književnost. Ja bih iskoristila i priliku da sa vama podijelim jedan segment iz antičke književnosti na kojeg se ja uvijek rado osvrnem, a mislim da nam je jako bitan sad u ovom periodu u kojem se nalazimo.
onom nekom manje lijepom. Junakom se smatrao svako onaj ko doživi svojevrsnu katarzu, dakle pročišćenje, uzdizanje nad samim sobom, pobjedu nad samim sobom, ali i nad situacijom u kojoj se nađe. Pa tako da ja vjerujem da će sve ove pjesme i sve riječi koje ćemo razmijeniti sa vama u ovom video zapisu pružiti svima vama koji ga budete gledali, pružiti vam svojevrsnu katarzu. Također ću iskoristiti priliku da se zahvalim svima koji su uzeli učešće u pjesničkom memorijalu Avdo Mujkić za 2020. godinu, a svakako i da čestitam posebno prvoplasiranim, a to su Vahid Klopić, Jože Brenčić, Nikola Šimić-Tonin, a svakako odluka žirija je bila da se među ta 3 prvoplasirana rada nađe i pjesma pjesnikinje Senade Užičanin. Još bi za kraj sa vama podijelila jednu poruku, a to je da čitate, jer samo tako otvarate vrata u neke nove svjetove. A ulaskom u nove svjetove pružate sebi mogućnost za snažnije osjećaje i kristalnije i dublje promišljanje. Svako dobro vam želim. Predsjednik organizacionog odbora Branislav Lukić, naš multimedijalni umjetnik iz Lukavca, je u organizaciji samog memorijala istaknuo činjenicu da bismo trebali kao i prethodne godine imati bogat program bez obzira na uvjete u kojim se dešava memorijal, pa smo tako imali i izložbu slika u galeriji Penđer, promociju samog zbornika, ali i učešće naših pjesnika koji su nam se javili iz svojih zemalja, odnosno iz svojih domova, recitirajući pjesme koji su se našle u ovogodišnjem zborniku. Lijep pozdrav organizatorima ovogodišnjeg memorijala Avdo Mujkić u Lukavcu. Doista mi je žao što se ne možemo direktno vidjeti, razgovarati, pričati i družiti, ali evo, tehnika je dozvolila i to da možemo se bar na daljinu vidjeti. Zahvaljujem se žiriju koji je moju pjesmu primijetio i nagradio. Nakon, ne znam koliko, jako puno objavljenih knjiga, a svega 2 zbirke pjesama, drago mi je što sam dobio nagradu baš za pjesmu, jer pjesme su mi nekako u drugom planu, više sam radio romane, pripovjetke i drame. Da ne bi gubili vrijeme, na ovaj konkurs sam se javio zbog toga što cijenim ovaj memorijal i što jako cijenim književno djelo Avde Mujkića. Sada ću uzeti svoje naočale i pročitati nagrađenu pjesmu pod tvojim 4. rebrom. Otići ću malo na stanicu da se priviknem na rastajanje. Ize Carajlić. Da, tu, pod tvojim 4. rebrom, ptica se sprema na jug. I kiša pada, kiša što u moj leden oluk udara. Da, tu, pod tvojim 4. rebrom, dječaci pišu ljubavne pjesme nedostižnima i plaču patuljci za dvorištem u kojem nema nikoga. Da, tu, pod tvojim 4. rebrom, kuca moje slabo srce. Dok kiša ne prestane, ptice ne polete, dječaci ne porastu, patuljci ne pronađu snjeguljicu. Ali slutim da će i tada biti kasno. Hvala lijepo i lijep pozdrav iz Gradačca za biblioteku u Lukavcu i za sve one koji ovo gledaju. Ja sam Jože Brenčić, pravnik, živim i stvaram u Podlipi pri Vrhniki, Republika Slovenija. Pesme pišem od mladih godina, objavljivam na internetnim portalima, književnim časopisima i revijama u Sloveniji, Srbiji, Makedoniji i po nekoj antologiji u Meksiku. Moje pesme objavljene su u oko 100 zbornika i zajedničkim pesničkim zbirkama na prostorima bivše Jugoslavije. Prevedene su na srpski,
makedonski, italijanski i arapski jezik. 2015. godine je u Beogradu objavljena moja dvojezična pesnička zbirka Okruški optimizma, Krhotine optimizma, a prošle 2019. godine kod Lulu u Americi zbirka na engleskom jeziku The Shards of Optimism. Preveo sam nekoliko pesničkih zbirki sa srpskog na slovenački jezik i jedan roman. Sve to je objavila izdavačka kuća Volosov hran Murska Sobota. 3 godine sam član stručnog žirija međunarodnog pesničkog kontesta Mili dueli jajce. Na konkursu za memorijal Avdo Mujkić učestvujem po drugi put. Lani mi se vrlo sviđalo kako su organizovali Javna biblioteka Lukavac i grupa Lucido, pripremili memorijal ujedno sa prijatnim druženjem. Tako učestvujem i ove godine i prijatno sam iznenađen za postignuto drugo mjesto na konkursu. Najljepše zahvaljujem organizatorima i stručnom žiriju. Nadao sam se susretu u Lukovcu, ali su to sprečile mere zbog epidemije COVID-19. Pročitat ću vam pesmu Kada postanem svestan. Kada postanem svestan, mirno je i tiho, događaj je tek zujanje pčele i grčevit smješak se pričinja kao cviljenje kočnica. Sjene miruju, ovdje se govori prigušeno i pločnjaci su zanijemili, jer niko nije kročio ulicom. Vrijeme i udaljenost nisu jedno te isto. Dobrota nema veze sa vanjskim oblicima, niti osviještenost sa odgojem, inteligencija sa obrazovanjem. Ne trebam sve popiti iz čaše da saznam kako je gorak sadržaj, niti se baviti beznačajnim stvarima kada se dogodi da se stranci brinu o meni. Kad zatvorim oči, vidim kako će svijet biti bolji i kako ja u njega nikad neću zakoračiti. Iako kada slušam valove, nikada ne ostanem bez odgovora. Ljubav je izazov za ponos, granice i prepreke poniženje za ljubav. Svijet je čađav dimnjak u kojeg sam se sakrio i otkrijem zavjese da kroz prozor spustim istinu. Za sebe volim reći Bustovljak iz Zadra, pjesnik, književnik, prozaist, kritičar, 36 bjelodanjenih naslova, višestruko nagrađivan, prevođen na mnoge jezike. Uz toliko nagrada koje sam dobio, posebno me se dojmila nagrada koja nosi ime Avde Mujkića, s kojim me je upoznao još kao mladoga pjesnika, još dok sam bio u Doboju, rahmetli Kasim Deraković. A o Avdi sam i pisao i u njegovom pjesniku, njegovom pjesništvu posebno radio sam osvrta na njegovu poemu o Jasenovcu. I to je možda i jednom obliku potaknulo i mene da izađem sa poemama o Vukovaru i kasnije jednoj pjesmi o Škabrnji. Žao mi je što nisam došao u Tuzlu, toliko me vezi s Tuzlom jer sam jedno vrijeme živio u Doboju, družeći, poznat mi je tuzlanski pjesnički krug od Šime Ješića, od Fabijana Lovrića, od Kasima Derakovića i toliko drugih pjesnika. Vjerujem da će se dogoditi, bar da ću imati jednu promociju svoje knjige u Tuzli, a do tada ovim narodskim pozdravom iz grada Zadra, zdravi i veseli bili.
Skoro sam zaboravio pročitati nagrađenu pjesmu jer govor san produbljuje. Ne, uistinu, ja pjesnik nisam. Svratište sam riječi što pjesmama htjele bi se zvati govorim u vjetar jer govor san produbljuje. Hvala vam. Ovogodišnjeg poetskog maratona za mene je započeo jednog januarskog dana. Pleli smo neraskidivu mrežu prijateljstva, egzotičnih poetskih novacija i slučajnih susreta. Sve to učini jedan poeta u čiju čast napisasmo stihove. Ni slutili nismo da ćemo maraton trčati omeđeni svojim umom, ali i prostorom. Da kreativna energija ne poznaje fizičke granice, pokazali su nam i organizatori ove manifestacije, veličajući na taj način pisanu riječ i u doba ove pošasti koja je zadesla čovječanstvo. Do budućih susreta u nekim boljim vremenima srdačan pozdrav. S one strane žice. Gledala sam u crvene cigle. Ošamutio me vonj ljudskog tijela. U daščarama i betonskim pločama za nuždu kosa zapečećena u staklu. Razbijeno zubalo i četke za cipele. Norah Wellings, lutke od 7 inča. Niz hodnik popucali portreti u prugastoj tkanini. Doktori u bijelim mantilima. Žena na ginekološkom stolu. Reproduktivna mašinerija dubletnih fetusa. Šalica čaja. I rižina juha za onog ko živje. Lili Marlen i hladan tuš. Krakov snatri nad Vislom. Nadomak Auschwitza mi Mesis produbljuje javu. Iste žice, betonska hala, nišani bijeli. Vagoni nisu udarali o šine. Došli su sami, lica propalih od gladi, uokvirenih kerama. Iz jame viri barbika s tvorničkom greškom. Kod 1995. Šatori bijeli razapeti. Promrzli prsti. Pancirom smrti ogrnuti turisti za obećanu zemlju. S otiskom stopala u pijesku. More je izbacilo tijelo Ajlana na obalu Bodruma. Prenose mediji. Zlo nikad ne umire u čovjeku. Čovjek umire u zlu. Autor Senada Užičanin. Također bi iskoristila priliku da se zahvalim predstavnicima porodice rahmetli pokojnog Avde Mujkića koji su se također obratili jednim videoklipom našim posjetiteljima, učesnicima memorijala i svim onim koji će imati priliku da pogledaju ovaj video. Poštovana direktorice, prijatelji, familija, poznanici i komšije rahmetli Avde Mujkića. Zahvaljujemo se u ime cijele porodice Avdine na ukazanom poštovanju i obilježavanju godišnjice Avdine smrti, koju, pored nas, članova porodice, obilježavate i vi svi u Puračiću i Lukavcu. Ova manifestacija veoma je značajna i za nas, a posebno za sve ljubitelje pisane i žive riječi, njegove prijatelje, prethodnike i savremenike koji vole i žive njegovu poeziju. Osim toga, bosansko-hercegovačka književnost iznjedrila je mnoge vrijedne pažnje, književnike i stvaraoce koji su vremenom potisnuti ili djelomice zaboravljeni nakon smrti. U svom rodnom Puračiću i Lukavcu Avdina poezija se čita već 29 godina nakon njegove smrti, zahvaljujući upravo vama, njegovim Puračacima i Lukavčanima. I evo, i u ovom zlu koje nas je sve zadesilo u doba korone, vi ste omogućili da se i ovaj 29. memorijal obilježi na ovaj način. Mi smo vam kao porodica zahvalni na tome i čestitamo na vašoj iskrenoj želji i istrajnosti da ovo postaje tradicija i da se ime Avdino u njegovim djelima pamti
i prenosi generacijama. Do narednog susreta želimo vam dobro zdravlje i još mnogo zajedničkih trenutaka provedenih skupa na Gavraši. Pišem ti. Dragi moj dedo, već odavno te nema. Uskoro će, 30 godina od kada si nas napustio. Već 30 godina osjećaja praznine i puste tišine u našoj porodici. Ostavio si nam prezime, pa si ostavio i nas. Nekakve promjene su se zadesile od kada ti je duša napustila tijelo. Neko vrijeme je i tvoja senija izgledala kao da će nas svakog trenutka napustiti. Ali nije, hvala Bogu. Bez nje ni ono 3 vaše djece ne bi opstalo sve do danas. Gledajući slike na kojima su oni, prisjećajući se tog dana, jeza i nestišiv osjećaj tuge me obuzima. Šta bi dalo da si tu? Često zamišljam kakav bi život bio da jesi tu, imati još jednu osobu kojoj bismo se obratili, imati podršku koja mi nedostaje, nekoga da me za sve sastavi iz bosanskog jezika i književnosti priprema, ma kakva tema bila. Sve bi bilo drugačije, ali po koju cijenu? Kroz kakvu bi patnju prošao da bi do danas živio? Da li bi uopće istrajao? Bi li to podnio? Nadam se da bi bio ponosan na mene. Nadam se da i sad jesi. Da ti se dopadam kao osoba koja sam trenutno i ona koja ću postati. Da te moji izbori i mišljenja, stavovi i put života neće razočarati. Da kada se konačno sretnemo, moći ćeš me pogledati očima radosti i reći da sam tvoj ponos, tvoja sreća, tvoja Azra. Kakva smrt i kakvi bakrači? Tebe nešto sasvim drugo muči. Ili je bar mučilo? Mučilo te ono što slijedi. Mučio te rat. Mučila su te i progonila izdaja, prevara i mržnja među ljudima. Tebi nezamisliva. Realnost je bila previše za tebi. Za tvoju pjesničku dušu, koja na posljedku nije mogla pretrpjeti nehumanost rata. Tebi nema umrijeti. Živiš u djelima, što svojim, što tuđim. I ti nikada nećeš umrijeti. Dok postoji Mujkići, dok postoji Lukavac i dok živi Furačić. Vjeverica. Na orahu, kao đerdan, kao sunce usred ljeta, po cijeli dan bez umora vjeverica jedna šeta. A sve je to sračunato od oraha do oraha, od žirova do žirova, poput zvijezda. S plodovima u zubima, s ljubavlju do svoga gnijezda. Koliko naša ustanova cijeni pjesnike sa ovog područja i koliko želi da njihov rad predstavi van granica Bosne i Hercegovine, govori podatak da smo protekle godine pokrenuli skupa sa grupom Lucido jednu zajedničku inicijativu prema općini Lukavac i općinskom vijeću Lukavac za dobijanje statusa Lukavac grad pjesnika. Ova ideja još uvijek nije ugledala svjetlo dana, ali Lukavačka biblioteka se ponaša kao da jeste, pa koristimo priliku da se zahvalimo svim našim pjesnicima i onim koji nažalost više nisu među nama i onim koji su sa nama i dalje stvaraju i pozivamo ih da svoje radove ostavljaju u biblioteci Lukavac kako bi ih sačuvali od zaborava. Koristim priliku da zahvalim našim partnerima u organizaciji grupi Lucido i udruženju građana Toper iz Doboja, kao i našoj općini Lukavac i općinskom načelniku Edinu Deliću, koji svake godine podrže memorijal Avdo Mujkić, koji nam je otvorio granice odnosno međunarodne granice, jer smo od protekle godine memorijal podigli na viši nivo. Šta to zapravo znači? Osim toga što su se prijavili pjesnici iz raznih zemalja, imali smo priliku da organizujemo jednu turističku turu za pjesnike, pa smo im pokazivali ljepote Tuzlanskog kantona prethodne godine. Imali smo namjeru da to radimo i ove godine, no to ćemo odložiti za neki sljedeći put. Zahvaljujemo se i našem medijskom pokrovitelju, radioteleviziji Lukavac i nadamo se da ćemo u zdravlju dočekati naredni memorijal, da će ova pošast, kao što su nazvali ovaj virus COVID-19, ostati daleko iza nas, ali da daleko iza nas neće ostati memorijal Avdo Mujkić i sjećanje na ovog velikana koji je svakako zadužio našu općinu.